Zamislite trenutak kada srce nakon dugih godina učenja dove konačno osjeti radost ispunjenja Allahovog obećanja. Takvo je kazivanje Ibrahima a.s. i njegove plemenite supruge Sare. Njihova vjera bila je stamena, a njihov pogled usmjeren u Allahovu milost. Ibrahim a.s. i Sara su cijelog života pokazivali nepokolebljivu vjeru, iako su prolazili kroz velike kušnje. Ibrahim a.s. je već bio otac Ismaila a.s. Međutim, Sara, koja je bila duboko pobožna i čvrsto vjerovala u Allahovu odredbu, nije imala djece. Međutim, njihova vjera nikada nije oslabila, a njihova dova bila je ustrajna i uslišana. Poslušajmo kazivanje o njihovoj dovi, o sinu Ishaku a.s. Jednog dana Ibrahim a.s. je primio meleke koji su mu došli u liku nepoznatih gostiju. Kao plemenit domaćin pripremio im je obrok, ali je primijetio da ne jedu, što ga je iznenadilo i navelo da se zapita ko su zapravo oni. Njihovo neuobičajeno ponašanje pobudilo je njegovu pažnju, ali su ga ubrzo umirili rekavši da su Allahovi izaslanici i otkrili razlog svoje posjete. Donijeli su mu dvije važne vijesti. Prva vijest o skorom uništenju naroda Luta a.s. zbog njihove nepokornosti i radosnu vijest koja će mu ispuniti srce, rođenje njegova sina Ishaka a.s. Sara, supruga Ibrahima a.s. koja je slušala razgovor, iznenađeno je uzviknula: "Zar da rodim sada kada sam starica, a i muž mi je star? Ovo je zaista čudo." Meleki su odgovorili: "Zar se čudiš Allahovoj odredbi? Allahova milost i blagoslovi su nad vama, porodico vjerovjesnika." Ovo nije bilo izražavanje sumnje, već iskreni trenutak ljudskog divljenja nad Allahovoj moći. Ibrahim i Sara su odmah prihvatili ovu radosnu vijest s dubokom zahvalnošću, svjesni da uzvišeni Allah uvijek, ama baš uvijek, ispunjava obećanja na najljepši mogući način. Rođenje Isaka a.s. bilo je dokaz da uzvišeni Allah u svojoj beskrajnoj mudrosti daje blagodati u trenutku kada su one najpotrebnije i najznačajnije. Ishak a.s. odrastao je u kući ispunjenoj vjerom, ljubavlju i mudrošću. Njegov otac Ibrahim a.s. poznat kao otac teuhida, vjere u jedinoga Boga, bio je primjer predanosti uzvišenom Allahu, dok je njegova majka Sara bila simbol strpljenja i pobožnosti. Od najranijeg djetinjstva Ishak a.s. učio je o Allahovoj veličini i zahvalnosti za sve što je stvorio. Kao poslanik, Ishak a.s. širio je poruku uzvišenog Allaha, podsjećajući ljude na važnost vjerovanja, pokornosti i činjenja dobra. Uzvišeni Allah ga opisuje kao vjerovjesnika i pravednika. I mi smo ga obradovali Ishakom, vjerovjesnikom i čestitim. Kur'an kazuje o Ishaku a.s. Njegov život je bio primjer smirenosti i ustrajnosti. Bio je poznat po svojoj blagosti i mudrosti, kao i po predanosti Allahovoj uputi. Ishak a.s. bio je blagoslovljen ne samo kao poslanik, već kao i otac Jakuba a.s. koji je također bio vjerovjesnik. Porodica Ishaka a.s. bila je svjetionik upute i pravde, a njegovo potomstvo bilo je izvor mnogih značajnih poslanika, uključujući i Jusufa a.s. Njegova predanost uzvišenom Allahu kao i predanost njegovih potomaka pokazuje kako porodica može biti nositelj vjere kroz generacije. Uzvišeni Allah je lozu ove porodice opisao riječima:
i blagoslovili smo i njega, Ishaka. Ovo ukazuje na univerzalnu istinu da se blagodat i uputa prenose kroz trud, ali da svako pojedinačno nosi odgovornost za vlastiti odnos prema uzvišenom Allahu. Kazivanje o Ishaku a.s. nosi lekcije koje su univerzalne i trajne. Prva pouka jeste da se Allahova obećanja uvijek ispunjavaju. Ibrahim a.s. i Sara dugo su čekali dijete i kada su se najmanje nadali, došla je radosna vijest. To nas uči da Allahove odredbe dolaze u pravom trenutku, čak i kada se nešto čini nemogućim. Strpljenje, dova i vjera uvijek donose plodove, makar ih mi ne vidjeli odmah. Zatim porodica je stup vjere. Ishak a.s. odrastao je u porodici posvećenoj vjeri i prenio tu istu posvećenost i predanost svojoj djeci i budućim generacijama. Snaga zajednice dolazi iz jakih porodica, a temelj porodice je odgoj u vjeri i vrijednostima koje ostaju i nakon nas. Dova je snaga. Ishak a.s. je bio dijete dove. Njegov dolazak bio je odgovor na iskrene dove njegovih roditelja. I danas dova je najjače oružje. Veza s uzvišenim Allahom kroz koju mijenjamo svoje stanje i osiguravamo blagoslov za sebe i svoje potomstvo. Kazivanje o Ishaku a.s. nadahnjuje nas da vjerujemo u Allahu milost i moć. Podsjeća nas da je dova ključ, a strpljenje put do pobjede. Dok slušamo ovo kazivanje, razmislimo o vlastitim dovama. Možda će upravo sutra uzvišeni Allah iz svoje beskrajne milosti donijeti ispunjenje naših snova na najljepši mogući način. Do našeg narednog druženja učimo dove, učimo ono što je u našim srcima i nadajmo se Allahovom odgovoru u najboljem mogućem trenutku za nas. Assalamu alaikum.